Pozdrav svima, moje ime je Melita i predstavit ću vam LPC for Business rješenje za kompanijsko učenje. Znamo da su učinkoviti integrirani programi učenja ključni za postizanje poslovnih rezultata. S pravim edukacijskim rješenjem organizacije mogu podržati i ubrzati razvoj, unaprijediti vještine i pripremiti svoje zaposlenike za sve što slijedi. Svi smo svjesni činjenice da kad su zaposlenici osnaženi i kontinuirano uključeni u profesionalni i osobni razvoj, njihove sposobnosti, angažman i motivacija za ostanak u kompaniji vrtoglavo rastu. Što je LPC for Business? LPC for Business je edukacijsko rješenje koje omogućuje kompanijama plansku edukaciju tijekom cijele godine iz područja komunikacijskih vještina, vodstva, osobnog razvoja, poslovnog stranog jezika. Ovaj način kontinuirane i planske edukacije menadžera, stručnjaka, svih zaposlenih i novozaposlenih uvelike će poboljšati poslovnu učinkovitost pojedinaca, timova i kompanije te pružiti zaposlenicima znanja koje će ih osnažiti u svakodnevnom obavljanju poslovnih i privatnih aktivnosti. Što znači LPC? LPC znači Learn, Practice, Communicate i naša je poznata i priznata metoda prijenosa znanja u poslovnom svijetu. Budući da su naši klijenti poslovni ljudi koji žele, trebaju i očekuju vidljive i odmah primjenjive rezultate učenja, LPC metoda idealan je format za interaktivno online učenje. Naš tim stručnjaka razvio je jedinstveno rješenje za online učenje uz veliki broj odmah dostupnih online programa. Naši klijenti mogu vrlo jednostavno odabrati ključne razvojne edukacije svojih zaposlenika za određena razdoblja, te pritom vrlo jednostavno pratiti njihov rad i razvoj. Uz obavezne programe vidljive u funkcionalnosti Moj razvoj, zaposlenicima su dostupni i ostali programi u korisničkom pristupu. Uz LPC edukaciju iznimno je važna i edukacijska proaktivnost. LPC for Business korisnici mogu se samostalno prijaviti na besplatne LPC webinare, čitati članke koje redovito objavljujemo u LPC novostima ili nam postaviti pitanje putem LPC podrške. Uz dostupne programe kompanije imaju mogućnost kreiranja i vlastitih programa koji su vidljivi u kategoriji Inter-Ed. Nakon ugovaranja poslovnog paketa, naš LPC savjetnik vama je podrška u procesu definiranja edukacije, praćenja podrške i izvještavanja. Najveća potpora je vjetar u leđa, nama je uvijek mišljenje i feedback naših korisnika. LPC korisnici svoju razinu motivacije za online učenje procjenjuju vrlo visokom, a rad u LPC sustavu ocjenjuju zanimljivim, jednostavnim, korisnim i motivirajućim. Naučeno su znanje spremni primjenjivati i na poslu i privatno, a čak 99% korisnika preporučilo bi našu platformu kolegama i prijateljima. Koja je cijena LPC for Business usluge? Cijene i mogućnosti paketa možete potražiti detaljnije na našoj web stranici. Naravno, uvijek nam se možete javiti i zatražiti kontakt ili prezentaciju u kojoj ćemo vam odgovoriti na sva pitanja. Uvijek smo tu za vas, za tehničku i stručnu podršku. Znati se isplati, za vas osobno, vašu tvrtku, vaše zaposlenike. Investicije u znanje uvijek donosi najbolje kamate. Javite nam se.